mlada na svijetu. Mislim da je stvarno najmanji problem koji igra i koliko igra, najvažnija je Hrvatska. A svi smo mi Hrvatska i ova ovdje medalja, ova medalja od svih vas. Tako je! Srce puno emocija, Ivo, u tvojoj Splitu. A normalno, ovo je najljepši grad na svijetu. I ništa, ko što su rekli svi igrači, vičer ovaj tek početak. Na zadnjih 6 svjetskih prvenstava, 3 medalje osvojiti. I ništa, zna se šta se vidi i šta očekujemo u budućnosti, a to je zlato. Tako je, zlato! Ivo Grbić, idemo dalje, idemo dalje, još... Hvala Splitu na što ste došli u ovako velikom broju. Pokazali smo još jedan put, naravno, uz vašu želju se zahvaliti za sve poruke, podrške kroz ovih mjesec dana. Nosili ste nas kroz cijelo prvenstvo i evo, Hrvatska je još jedan put ispisala povijest. I nadam se da nećemo stati na ovome i da će biti još puno uspjeha hrvatskog nogometa i u budućnosti. Hvala. Lipo po svijetu, gdje ti god igraš, gdje god si bija, ali ovdje doma. Ipak ja mislim najljepše. Što se tebi pari? Split je moj grad, to sve svi, svaki slovan dan koji ima, šta doći. I jučer čim smo sletili, samo se jedan čeka ući u auto i zaspet, tako da. Ljudi, hvala vam na ovom dočeku i mislim, najbolji grad na svijetu i ovo je medalja za vas sve i za cijelu Hrvatsku. Samo da kaš pitao, je bilo treme pri onom raspucavanju? Ne. Niti malo? Ne. Ajde, šta ti je Splitsko, vidite Nikola Vlaši! Prije 4 godine ja sam tu bio na vašem mistu i nisam se uopće vidio ovdje na ovoj bini, tako da bi se prvo htio zahvaliti svom klubu, svojim suigračima, jer da nije njih bilo, vjerovatno ja ovdje ne bi danas bio. Još jedan put ste pokazali da je ono najluđi grad na svijetu i nadam se da ćemo u budućnosti šta više feštat i da ćemo donijeti tu titulu u Split koju zaslužujemo. Puno. Je već ove godine. Ako Boga ima. Sinko moj, toliko ste nam sreće i radosti donija šta u Hajduku, šta u reprezentaciji. Svaka ti čast, jer malo ko od nas u Split može reći da je baja, a jedan je Marko! E sad, ajmo dalje. Ćemo vamo na ovo lijevo krilo. Lijeva, može biti oni krilo, a može biti lijevi bek. Može što hoće. Nevjerovatno, ali je savršen i na jednoj. Ivane moj, ti si već navika na sve ovo. Ivane, ti si onaj koji je čovjek koji, kao što sam rekao, nas vodi iz onoga kad padnemo doli. Cijela ekipa koja je bila na prvenstvu, to je dokazala zajedno s tobom. Ovaj osjećaj je jedinstven, vjerujem. Ivane,
Dobro večer svima prvo. Hvala vam prvo na podršci. Prije 4,5 godine kada je bilo stvarno prekrasno. Obećao sam neke stvari. Nisam reka kada, ali evo, što me zovete, što me lipo uvijek vidite vrijeme, bit će uskoro, ne svoje...